Porta Nova je spremna za proljeće i to na najbolji mogući način. U svakom izlogu pozdravit će vas najmoderniji odjevni predmeti. Kako vam se sviđa shopping u Porta Nova? Pa, sviđa, ide nam. Ide polako, ide. Kakve su cijene? Pa mislim da su sada prilično povoljne. Okej, nije stvarno ništa pretjerano. Inače, kako vam se čini što u Porta Novi, jel možete nabaviti sve na jednom mjestu? Pa moram reći da je zapravo, to je razlog što dolazimo ovdje, zato što imamo sve. To je znači i tjedni shopping obavljamo i shopping za klince, zapravo ima za sve. Pa dobro, dobro su dovoljno, ne, ja sam tu prvi put, ali dobro je, fino. Kako vam se sviđa izbor trgovina? Dosta dobro, dosta dobro. I cijene su ono, isto može se naći, tako da je dosta dobro. U skladu sa najnovijim svjetskim trendovima, svi od reda su u veselim proljetnim bojama koje zazivaju proljeće. Jako lijepo. Jel inače dolazite često? Pa povremeno, s vremena na vrijeme. I kako ste zadovoljni izborom, kupovinom? Pa uvijek iste trgovine obilazimo, gdje se oblačimo i tako da tamo znamo da ćemo naći sve što treba. Jel nalazite možda i za bebicu sve tamo? Pa da, većinom. Kako ste zadovoljni kupovinom? Odlično. Što najviše kupujete? Pa najviše za djecu. Stoga dođite i vi potražiti nešto po svom ukusu za proljeće. Redovno dolazimo iz Tuzle. Iz Tuzle, skroz da. Ovdje u Porta Novu? Da. Pa zbog čega? Zbog sadržaja, svega. Kako vam se općenito sviđa centar? Super. Grad, ljudi, sve naj. Pa dobro, super. Super, može se nabaviti svih stvari. Naročito kad je popust. Da. Vidimo, imate pune ruke vrećica, vjerovatno vas je ljepša polovica, dakle... Zadužila, normalno. Ona dok još kupuje vamo, ja čekam nju. Da, ali dakle, nađete nešto iza sebe? Pa vjerovatno, pola od tih stvari je moji. Neka je u vaš ormar uđe vedrina iz palete proljetnih boja najnovijih kolekcija u Porta Novi. A kako bi vam šoping uz vašeg mališana bio što ugodniji, Porta Nova nudi besplatnu posudbu dječjih kolica. Sve što je potrebno je doći do infopulta, gdje uz predočenje važeće identifikacijske isprave možete dakle besplatno posuditi dječja kolica i s vašim najmlađima krenuti u otkrivanje velikog Porta Novinog svijeta, šopinga i dobre zabave. Od ovog vikenda Porta Nova ima još jednog stanara. Na prvom katu otvoren je Tehnomarket koji je na dan otvorenja imao niz posebnih akcija. Posebno atraktivno bilo je točno u 17 sati kad je svako pokušao doći do jednog od 100 sretnih balona u kojima su se skrivale nagrade poput televizora, perilica, rublja, tostera. Sve ovo i još mnogo više od sada možete naći u Tehnomarketu na adresi Porta Nove koja se još jednom pokazala kao mjesto na kojemu se može pronaći apsolutno sve. Da svi putevi vode do mjesta najpovoljnije kupnje Porta Novu, zasigurno već znate. Od 15. travnja sve one koji su do Porta Nove dolazili besplatnim autobusnim linijama čeka novi vozni red. Još od svoga otvorenja prije 2 godine, Porta Nova je svakodnevno svojim kupcima osiguravala besplatan autobusni prijevoz. Ipak iznimno dobra suradnja s GPP-om neće biti nastavljena jer GPP nema dovoljno autobusa za prijevoz putnika na redovitim gradskim linijama. No zastoja za shopping holičare nema. Uprava centra je uz iznimne napore dogovorila suradnju s drugom tvrtkom, pa ni sekunde neće biti zastoja u uslugama besplatnog prijevoza. Polazna stanica i dalje je centar Osijeka u ulici Hrvatske Republike, uz minimalne izmjene u voznom redu koje startaju sa 15. danom travnja. Travanj je u Porta Novi mjesec mnogobrojnih događanja, a već sljedeći vikend nosi bogat program za najmlađe. Sljedeća subota i nedjelja 13. i 14. travnja rezervirana je za Twister dječji vikend. U veselom kutku za najmlađe dočekat će ih mini natjecanja i razne animacijske igre. I dok se jedni igraju, drugi mogu vidjeti kako izgleda zabava uz Twister Ergelu, mobilne životinje, slatke plišane igračke koje se pokreću isključivo energijom vašeg djeteta. Uz to što je ovo zanimljiva igra, ujedno ima i mnogobrojne koristi za brži razvoj motoričkih sposobnosti djeteta. Mame, tate, bake i djedovi, nemojte zaboraviti. 13. i 14. travnja, subota i nedjelja, od 11 do 19 sati, posjetite prizemlje Porta Nove i sa svojim najmlađima otkrite čarobni svijet zabave sa potpisom Twistera.